U današnjem video radu analiziram kako je Rusko ministarstvo odbrane odlučilo da napravi novi laki transportni avion IL-212 na osnovu propalog projekta lakog transportnog aviona IL-112V, koji se završio padom jedinog letnog prototipa 2021. godine, u kom je nastradalo sva 3 člana posade. Naime, u Centru za upravljanje nacionalnom odbranom Ruske federacije marta ove godine, pod rukovodstvom ministra odbrane Ruske federacije Sergeja Šojgua, održan je sastanak sa rukovodstvom oružanih snaga Rusije i na tom sastanku su podneti izveštaj o konstruisanju lakog vojno-transportnog aviona IL-212 sa turbomlaznim motorom PD-8, na osnovu kojih je dao svoju ocenu projekta. Na tom sastanku se saznalo zašto se novi transportni avion IL-212 konstruiše, a njegova uloga će biti ista ona koja je bila namenjena neuspjelom prethodniku IL-112V. U najkraćim crtama, novi transportni avion IL-212 će zameniti zastarelu flotu transportnih aviona AN-26 i AN-72. IL-212 transportni avion će se odlikovati povećanom nosivošću i doletom, lakoćom dopunjavanja goriva i održavanja. Novi transportni avion će moći da koristi neasfaltirane, neopremljene piste, a takođe će moći da funkcioniše i na arktičkim geografskim širinama. Ruska korporacija United Aircraft Corporation je već započela razvoj tehničkog dizajna novog transportnog aviona, a proizvodnja prototipa zakazana je za kraj 2026. godine. Novi laki transportni avion je nazvan IL-212, a bit će sličan prethodniku IL-112, a glavna razlika je u tome što će biti montirani turbomlazni motori koji će biti smešteni iznad krila. Naime, novi transportni avion IL-212 treba da ispravi sve nedostatke uočene tokom testiranja IL-112V, kako u dizajnu i u pogledu njegove mase koja je bila veća od projektovane, tako i raspodele težine i drugih elemenata, a bio je iskreno nezavršena letelica, što se potvrdilo i kako se završila njegova sudbina. Ministar odbrane Rusije Šojgu navodi da je reč o novom avionu, a šef Ministarstva industrije i trgovine, odnosno onaj koji je odgovoran za proizvodnju, Denis Manturov, rekao je prošle godine da je IL-212 duboko modernizovan IL-112V. A ko je od njih dvojice više u pravu? Glavna razlika između novog transportnog aviona IL-212 i prethodnika IL-112V je par motora PD-8 koji će biti ugrađeni iznad krila. Ideja je jasna jer su motori PD-8 snažniji od turbovratilnih motora Klimov TV7-117 ST2 postavljeni iznad krila i omogućavaju povećanje uzgona propuštanjem struje izduvnih gasova preko krila i stvaranjem dodatne sile uzgona, pa zbog toga se nova letelica može koristiti na bilo koje vrsti neasfaltiranih pista, bez straha da će nešto uleteti u motor. Ali sad dolazimo i do mana ugradnje ovih motora umesto turbovratilnih motora kompanije Klimov. To je pre svega njihova masa, jer PD-8 sa gondolom motora iznosi 2300 kg, dok motor Klimov TV7-117 ST ima masu od svega 500 kg, što znači da jedan PD-8 ima dvostruko veću masu od oba turboelisna motora zajedno. Druga mana je što turboventilatorski motori troše bar duplo više goriva od turbovratilnih motora, pa je zbog toga kod transportnih aviona sa elisnim motorima veći dolet u odnosu na transportne avione sa turbofenskim motorima. Jasno je da će turbofenski motor PD-8 imati više snagi u odnosu na navedeni turbovratilni motor, odnosno pri poletanju motor PD-8 daje 8 tona potiska, a turbovratilni motor TV7-117 potisak od samo 3170 kg, a sa povećanjem brzine potisak turboelisnog motora pada na 2660 kg, odnosno jedan motor PD-8 pruža veći potisak od oba motora TV7-117 zajedno. Shodno tome, brzina krstarenja aviona sa PD-8 motorom, kao i svakog turbomlaznog aviona, bit će negde u rasponu od 750 do 900 km/h, dok turboelisti motor ima brzinu krstarenja od 500 do 650 km/h. I činjenica da je zbog ugradnje motora PD-8 potrebno novo krilo, jer će 3 puta snažniji i teži motori dodatno opteretiti krilo i tu će nešto morati da se uradi. Tačnije, novo krilo i onaj deo njegovog središnjeg dijela za koji će biti pričešćeni motori, a moment opterećenja koji deluju na krilo će se preneti na spoj krila i trupa. Pošto će novi ruski transportni avioni da zamene stare AN-72, koji koriste takođe turboventilatorski motor i imaju maksimalnu nosivost 10 tona, dok i neuspeli transportni avion IL-112V sa turbovratilnim motorima Klimov TV7-117 trebao da bude zamena za stare transportne avione AN-26. Sve je vrlo logično, IL-212 koji sa turbovratilnim motorima kompanije Klimov nosi 5 tona korisnog tereta je po današnjim merilima izuzetna mala nosivost za vojni transportni avion, pa je ugradnja turbofenskih motora PD-8 logičan izbor i zbog povećanja nosivosti do 10 tona. To će naravno zahtevati prepravku trupa transportnog aviona u odnosu na IL-112V, odnosno njegovo produženje, ojačanje itd., a drugačiji trup i krilo će verovatno usloviti i novi repni deo aviona. Kokpit aviona, sistem električnih komandi, ostali različiti sistemi nisu zahvaćeni izmenama i ostaju isti kao na IL-112V, dok loš sistem za gašenje požara definitivno treba ponovo da se razvije, da se ne bi desilo isto što i sa IL-112V. Iskreno, nije posebno dobro da osnova za razvoj novog transportnog aviona IL-212 bude neuspjeli IL-112V, avion tokom čijeg razvoja su napravljene fatalne pogrešne procene. Pre svega, turbovratilni motori TV7-117 uopšte nisu odgovarali ovoj letilici po snazi, ali pored slabih motora postojala je i povećana prekomerna masa cele konstrukcije aviona, disbalans mase, zbog čega je bilo potrebno opteretiti letilicu sa dodatnim balastom da bi nekako mogla da se odlepi od zemlje i poleti. Problem je što turboventilatorski motori PD-8 još uvijek nisu u serijskoj proizvodnji, odnosno ne postoje kao gotov proizvod, već samo kao prototip, a kako sada stvari stoje, njihov razvoj neće biti završen pre 2026. godine. Sve u svemu, u najboljem slučaju novi ruski transportni avion neće biti operativan pre 2028. godine, a do tada će Rusi morati da se snađu u svojoj vojnoj operaciji sa starim i proverenim sovjetskim transportnim avionima poput AN-26 i AN-72.